Postoji afrička poslovica koja glasi: kad nema neprijatelja iznutra, neprijatelj izvana ti ne može naškoditi. Kad odbiješ svaku sumnju u svom umu, da te ni tuđe sumnje ne mogu dirnuti. Kad stvoriš snažan um, ne može postojati nitko drugi ko će te dirnuti svojim riječima ili svojim prosudbama. Kad ti vjeruješ u sebe, drugi ne trebaju, jer drugi zaista nemaju pravo glasa tko i što ćeš ti postati. Samo ti imaš to pravo. Samo ti možeš odlučiti hoće li tuđa mišljenja postati stvarnost ili ćeš sam stvarati svoju sudbinu. Najveći izazov i najveća prepreka s kojom se svaki čovjek suoči su vlastite sumnje, vlastiti strahovi i vlastite uvjetovane misli. Ako želiš živjeti svoj san, morat ćeš se za njega i boriti. Morat ćeš voditi najveće bitke svog života. Morat ćeš se boriti sa vanjskim neprijateljem. Ljudi koji ne vjeruju u tebe, ljudi koji te vrijeđaju, ljudi koji te sputavaju. Morat ćeš se boriti sa bliskim neprijateljem. Oni bliski koji te sputavaju ili možda pretpostavljaš da ne vjeruju u tebe. Oni koji ti žele najbolje, ali njihova ideja podrške je podsjetiti te na ono što se ne može učiniti ili što ne treba pokušati. Ali najgore od svega je unutarnji neprijatelj. Morat ćeš se boriti protiv nečega što se čini kao vojska u vlastitoj glavi. Vojska sumnji, strah od neuspjeha, strah od osude, nedostatak vjere u sebe. Glasovi u glavi koji govore: nisam dovoljno dobar, nisam vrijedan, želim to učiniti, ali ne mogu. Želim dati onima koje volim, ali ne mogu. Nisam vrijedan ljubavi, ovo nikada neću moći učiniti, beznadan sam. Probao sam sve, svijet je protiv mene, nitko ne vjeruje u mene, moj život nije vrijedan življenja. Najveću bol ti nanosi unutarnji neprijatelj. Vlastite misli će ti nanijeti više boli od bilo koga ili bilo čega drugoga. Mogu se usporediti sa teroristom koji živi u duši, ali kad naučiš kontrolirati svoj um, možeš taj unutarnji glas usmjeriti da radi za tebe, a ne protiv tebe. Natjeraj ga da radi za tebe, da stvara uvjerljivu budućnost, budućnost koju ćeš ponosno ostvarivati, ponosno živjeti. To činiš tako što imaš ciljeve, ne bilo kakve ciljeve, već smislene ciljeve, ciljeve koji te uzbuđuju, ciljeve zbog kojih se budiš sa osmijehom. To činiš tako što znaš svoju životnu svrhu, zbog čega si tu zaista. Dok znaš ove stvari, dok svakodnevno radiš na sebi, možeš utišati taj glas u glavi, možeš osjećati da si dovoljno dobar, jer jesi dovoljno dobar, ali za to je potrebna predanost. Predanost svakodnevnom radu na sebi. Izbaci nešto na što trošiš puno vremena i što ti ne donosi nikakvo dobro i zamijeni to svakodnevnim radom na sebi. Postavi svoj život za pobjedu.